Of dear Malik. Od pojednom javljam u zlatom razrušu nad pogoranu. Noć je bila mirna, do sad. Pa me nekali to opuštnjeva u sučešću. Ne budi to uvjeranje. I samo avdježava. Kako bismo prenosili informaciju. Kako bismo rekli ono što treba biti rečeno. Slav koji je stao nečin, da slav pogorom. Thank you.
Thank you.
Thank you.